Kad pjevamo haleluja, zapravo kad kažemo tebi slava, ono što govorimo jeste da naše spasenje i sve zapravo što se tiče Boga u našem životu, za to pripada čast i hvala Bogu. Znate, milošću smo spašeni. Mi smo uradili ono što smo mi mogli, ali ono što smo mi mogli je bilo toliko malo da zapravo između toga dokle smo mi stigli do toga gdje smo trebali stići postoji ogroman jaz, ogromna praznina. Međutim, Isus je ušao u tu prazninu. Haleluja. Isus je ušao u tu prazninu i platio sve. On je platio sve. Haleluja. Ti i ja to nismo mogli platiti. Ti i ja smo toliko bili siromašni da zapravo mi nismo mogli platiti naše otkupljenje, naše spasenje. Ali Isus je ušao. Ušao u ovaj svijet, ušao zapravo u praznine ljudskih života, ušao u jaz zapravo između čovjeka i Boga. Bog govori Izraelu, a zapravo govori svima nama. Kaže, nije moja ruka prekratka, niti sam ja preslab da bi vas mogao spasiti, nego su vaši grijesi otvorili jaz između mene i vas. I grijesi zapravo konstantno to čine. I neko je trebao ući u tu prazninu, neko je trebao ući u taj jaz, ispuniti i platiti cijenu koja je bila potrebna zapravo da mi možemo doprijeti do Boga i da On može svojim spasenjem doprijeti do nas. Govorim ovih dana, slušao sam zapravo kad sam govorio na engleskom prošli tjedan, ovo što sam govorio i jako sam brzao. Haleluja, nije ispalo dobro onako kao što sam želio. Haleluja, zato ponovno nastavljam i govorim zapravo o otkupljenju. Ti i ja smo otkupljeni iz ruke naših neprijatelja. Psalam 107, 1 i 2 kaže: hvalite Gospoda jer je dobar, jer milosrđe njegovo traje do vijeka. Nek tako reknu one koje otkupi Gospodin, koje otkupi iz ruke protivnika. Haleluja, mi smo bili u rukama protivnika. Naši neprijatelj nas je zapravo držao u svojim rukama. I znate što? Gospodin nas je otkupio iz ruke neprijatelja. Toliko mi je, kažem, žao da u našoj zemlji, u Hrvatskoj, toliko veliki broj ljudi ne razumije otkupljenje. Što je otkupljenje? Što zapravo ono jeste? Što je Bog kroz otkupljenje učinio za nas? Đavo čini da ljudi ne razumiju, đavo čini da ljudi ne znaju. Ljudi idu u crkvu redovito zapravo, ponovno i ponovno, iz tjedna u tjedan, iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu i ne razumiju otkupljenje. Đavo ih drži u neznanju glede zapravo duhovnih stvarnosti i glede onoga što Isus jeste učinio. Ja bi toliko želio da svaki vjernik, svaka vjernica zna što je otkupljenje i od čega nas je Krist otkupio. Jedna od stvari jeste ovdje u Rimljanima 7:14 kaže: zakon je, znamo, duhovan, a ja sam tjelesan, prodan u vlast grijeha. Ti i ja smo bili prodani u vlast grijeha. Grijeh je imao vlast, grijeh je bio naš vlasnik. Gospodario je zapravo u našim životima. Pavao ovdje govori i kaže: jer ono što činim ne razumijem i ono što želim učiniti ja ne činim, a ono što mrzim to učinim. A ako činim ono što ne želim učiniti, ja se slažem sa zakonom da je on dobar. I zato to ne činim više ja, nego grijeh koji prebiva u meni. Doista, ja znam da dobro ne prebiva u meni, to jest u mome tijelu. Uistinu, željeti dobro je prisutno u meni, ali ne i činiti ga. Jer dobro koje bih želio učiniti, ja ne činim, a zlo koje ne želim učiniti, to učinim. Znate, tu borbu u čovjeku, ja znam što je dobro, ja želim to učiniti, a opet ne učinim. I želim činiti dobro, ne činiti zlo, ali opet mi to zapravo dobro ne ide. Zašto? Zato što sam ja prodan u vlast grijeha.
Nema veze koliko ti dobar čovjek bio. Nema veze koliko dobro želio u svome srcu. Još uvijek pogriješiš. I kad najmanje želiš zapravo pogriješiti, ti pogriješiš. Zašto? Zato što čovječanstvo jeste prodano u vlast grijeha. I postoji zapravo zbog toga u nama ta stalna borba. Mi želimo dobro, a učinimo ponekad loše. I zlo uvijek želi zavladati zapravo u nama. Zlo uvijek nas želi uvesti u grijeh. Zato Biblija kaže u Efežanima poslanci da našim prirodnim rođenjem zapravo mi spadamo u grupu ljudi koji su osuđeni. Koji su djeca zapravo srdžbe, a to znači praktički ljudi svojim prirodnim rođenjem idu ravno u Šeol dok ne bude veliki sud i onda završavaju zapravo u ognjenom jezeru. Jer je to prirodni slijed stvari, jer smo prodani u vlast grijeha. Znate, i čovjek negdje unutra u sebi ima tu svjesnost. Svjesnost zapravo da nešto nije onako kao što treba biti u njegovom životu. Svjesnost da također postoji vječnost i da jednog dana zapravo zakoračit ćemo iz ovog fizičkog tijela u vječnost. I zato je čovjek i religiozan između ostalog. Prinosi žrtve, prinosi darove, zapravo prinose, radi različite stvari. Ne bi li kako kad izađe iz ovog tijela našao neku milost ili neku dobrotu umjesto kazne za koju osjeća zapravo, znajući da je činio grije i da je zapravo uradio neke stvari u životu koje nisu bile dobre. Nada se zapravo da će dobiti nešto pozitivno. Zbog te svjesnosti, znate, ja sam grešan, grijeh ima vlast u mome životu. Ne konstantno. Možda kod nekih ljudi čak i konstantno, ali ogroman broj ljudi tu i tamo, nije to toliko puno. Ali da vam kažem, malo po malo, zrno po zrno pogača, kamen po kamen palača. Tako i mi naš grijeh malo po malo skupljamo i gradimo palače od grijeha. Ogromne stvari. Ne zapažamo mi to toliko puno. Znate, mi kažemo ko je Ebenezer Scrooge, gdje je moj grijeh, gdje su moji lanci, nema ih nigdje. A Marley mu kaže, ne brini se, ni ja ih nisam vidio dok sam bio u tijelu. Razumijete? Oni zapravo jesu tu, u našem životu, skupljaju se malo po malo i mi unutra u sebi osjetimo. Zašto ih radimo? Zbog toga pismo kaže što smo prodani. Prodani u vlast. Grijeh je postao zapravo naš vlasnik. Da Bog nije takav kakav jeste, zapravo mi bi bili u ogromnoj nevolji. Haleluja. Znate da Bog ne želi nikoga kazniti. Bog ne želi nikoga poslati u pakao. Niko neće otići u pakao zbog Boga. Niko neće biti kažnjen zbog Boga. Haleluja. Bog to nije planirao. Ako ljudi odu u pakao, neće otići zbog Boga. Otići zbog toga što su odbacili otkupljenje. Što su odbacili Božju ljubav, što su odbacili Božju milost. Da nisu zapravo to učinili, ravno bi ušli u ono što Bog želi za njih. I ono što mene boli, ono što je meni zapravo teško jeste da u našoj zemlji, u Hrvatskoj, kažem, toliki broj ljudi jesu religiozni. Vjeruješ li u Boga? Vjerujem. Međutim, ne razumiju evanđelje. Ne razumiju biblijsku poruku. Ne razumiju što jeste otkupljenje. Što je otkupljenje? Prošli put sam naveo nekoliko primjera. U Bibliji Bog govori, zapravo kaže, otkupite zemlju. Onda kaže, otkupite sve što otvara maternicu. Svako prvorođence i od stoke i od ljudi zapravo otkupite. Bog govori zapravo o otkupljenju dajući slike nama otkupljenja. Određene prispodobe, događaje, načine po kojima ćemo zaključiti da je otkupljenje zapravo važno. Što je otkupljenje? Otkupljenje je plaćanje cijene za stjecanje nekoga ili nečega. Otkupljenje također
biblijski zapravo jeste osiguravanje slobode kroz cijenu otkupljenja. Haleluja. Bog je zapravo zakoračio u naše vrijeme. Isus je platio cijenu za našu slobodu. Haleluja. Slobodu od grijeha, ali također slobodu od smrti, odnosno od vraga i svega što je vrag donio u ovaj svijet. Kad je nešto otkupljeno, rekli smo prošli put, to nešto promijeni vlasnika. Netko drugi zapravo postane vlasnik toga. Mi smo otkupljeni, haleluja, istrgnuti iz vlasti tame i premješteni u kraljevstvo ljubljenog sina. Vlasnik u našem životu se promijenio. Haleluja. Međutim, kažem, ne razumiju religiozni ljudi, ne razumiju čak neki novorođeni ljudi što je Isus učinio. Haleluja. Đavo više nema vlast u tvome životu. Sve što je on donio u ljudsku rasu više ne može u tvoj život ako ti znaš i stojiš na stvarima koje zapravo govori riječ Božja. Haleluja. Možeš đavlu reći spakuj svoje kofere, spakuj svoje prnje i gubi se. Haleluja. To je tvoje pravo kad imaš vjeru. Ti možeš zapravo njemu reći da se makne. Međutim, toliki broj ljudi u Hrvatskoj ne razumije otkupljenje. Što je Isus učinio kad je otišao na križ? Zašto je otišao na križ? Ne razumiju nominalni vjernici, ne razumiju naravno ljudi drugih religija, ne razumiju ateisti, ne znaju tko je Isus, ne znaju što je Isus učinio, ne znaju što je jedna od osnovnih Isusovih zadaća koju je sam sebi zadao kad je zakoračio zapravo u čovječanstvo, u ljudsku rasu. A to je zapravo da otkupi i da bude otkupitelj. Riječ kaže u Mateju 20, 27 i 8 kaže i tko god hoće prvi biti među vama neka vam bude sluga. Kao što ni sin čovječji nije došao da bude služen nego da služi i dade život svoj kao otkupninu za mnoge. Dade život svoj. Haleluja. Dade život svoj. Dade život svoj. Isus je došao da dadne svoj život za tebe i za mene. Za svakoga koji vjeruje, zapravo to se aktivira. Kaže Marko 10.45, sin čovječji nije došao da bude služen, nego da služi i dadne život svoj kao otkupninu za mnoge. Zašto je Isus došao u tijelo? Zašto se rodio kroz djevicu? Jednostavan odgovor, da dadne život svoj kao otkupninu za mnoge. Da svojim životom plati cijenu oslobođenja. Da svojim životom promijeni zapravo tvoju i moju situaciju. Da svi oni koji vjeruju u njega, koji ga prihvaćaju zapravo kao gospodina, haleluja, steknu legalno pravo na slobodu. Od đavla, od vraga i od svega što on donosi. Zato Biblija kaže, on nas istrgnuo. Đavo te nije htio pustiti. Ti ne trgaš nešto, ne vučeš silom, jer istrgnu podrazumijeva na silu. Razumijete? Đavo nije i ne želi pustiti. Čak i kad zapravo tvoje je legalno, potpuno plaćeno otkupljenje, međutim đavo je kaže i dalje, ne, ja ga neću pustiti. Ja ne želim pustiti ju. Zato on nas istrgnuo. Haleluja. Iz vlasti tame došao je da dadne svoj život. Jer sjetite se zapravo, on govori učenicima i kaže, nitko ne može uzeti moj život, ja ga dragovoljno dajem. I kaže Petru, kad se Petar uhvatio mača, vrlo mu jasno kaže, zar misliš da ja ne mogu pozvati 12 legija anđela? Nitko nije daje. Zašto? Kao cijenu otkupljenja. Haleluja. Kao cijenu otkupljenja. Kažem, volio bi da svaka osoba u Hrvatskoj zna to.
I da vjerom zapravo prihvati to. Toliko ljudi koji pobožno žele živjeti, a nepoučeni su i prevareni čak neki. Ne znaju što je otkupljenje. Ne vjeruju zapravo u otkupljenje. I ono što sam rekao, jedan od prošlih puta, oni trebaju lijek za lijenost. Haleluja. Što je zapravo problem? Problem je u tome da su naši ljudi lijeni da proučavaju Bibliju, Božju riječ. Da samo čitaju Bibliju i da vjeruju onome što piše u Bibliji. Ja vjerujem, toliki životi bi se preobrazili. Ljudi bi izašli iz tame u svjetlo. Ljudi bi izašli zapravo iz grijeha u svetost. Izašli bi zapravo iz slabosti u jakost. Izašli bi iz bolesti u zdravlje. Iz prokletstva u blagoslov. Samo da čitaju i proučavaju vjerujući riječ Božju. Lijek zapravo za mnoge situacije, za mnoštvo ljudi, jeste zapravo da prestanu biti lijeni i da počnu proučavati riječ Božju, meditirajući, razmišljajući onom što riječ govori i da to vjerom zapravo polako prenesu u svoje srce. Kad ti proučavaš riječ Božju, haleluja, staviš CD, staviš propovjed, slušaš, razmišljaš zapravo i jednostavno vjerom miješaš to unutra u svom srcu. To snaži tvoju vjeru. A vjera će promijeniti sve. Haleluja. Jer vjera oslobađa snagu koja je iznad tvoje snage. Vjera oslobađa zapravo zakonitosti koje nikako drugačije se ne mogu osloboditi. Da mijenja tvoju situaciju, da ti jednostavno zakoračiš iz začaranog kruga. Da uđeš zapravo pod tuš Božje dobrote i milosti. Znate, kažem, žao mi je tolikog broja ljudi, čak u crkvama novorođeni, ne čitaju Bibliju. Svaki dan. Svaki dan jedeš, svaki dan piješ. Da ti kažem, Božja riječ je zapravo hrana za tvog unutarnjeg čovjeka. I da ti kažem, nemoj ga izgladnjivati. Ako ga izgladnjuješ, on je slabašan. Njegov glas zapravo ne dopire ni do stropa u tvome stanu ili kući. Ali ako ga hraniš riječu Božjom, imat ćeš snažan glas koji će dopirati iza zastora, u svetinju na svetinjama, gdje će se Bog zapravo čuti tvoj glas i pokrenuti u tvome životu. Znate, žao mi je, kažem, toliki ljudi, ne samo da oni nisu poučeni, nego su čak neki i krivo poučeni. Znate, neki ljudi kažu, razgovaraš sa njima i oni kažu, nitko ne može imati sigurnost spasenja. Crkve poučavaju nevjeru. Strašno. Jer nesigurnost i učenje u tomu da imaš nesigurnost te potiče prema nevjeri. Nesigurnost vodi u nevjeru. Ne možeš imati sigurnost spasenja, kažu oni. Ne možeš imati sigurnost spasenja. Drugim riječima možeš biti nesiguran. Drugim riječima ne možeš vjerovati. Jer vjera jeste znanje, vjera jeste posjedovanje. Isus govori o tome. Onaj koji vjeruje posjeduje. Međutim, onaj koji sumnja i nesiguran je, a nesiguran sumnja i zato je nesiguran. Razumijete? Nije ništa učen nego zapravo nevjeru. I kad kažu, nitko ne može biti siguran da će se spasiti, on ili ona. Bilo da je svećenik, bilo da je laik zapravo, koji tako govori, ne propovijeda ništa drugo nego nevjeru. I onda kaže, on je vjernik. Kakav vjernik? Đavol je vjernik. Jer đavo propovijeda sumnje. Đavo je taj koji propovijeda zapravo nesigurnost. To je suprotno od onoga što piše u Bibliji. U Bibliji piše svatko tko zazove ime Gospodnje, spasit će se. Haleluja. Svatko tko zazove ime Gospodnje, spasi se.
Pavao govori tamničaru i kaže, vjeruj u Gospodina Isusa Krista pa ćeš se spasiti. Ti i tvoj dom, haleluja. Bog govori zapravo, ono što ti je potrebno za spasiti se jeste vjera. Ako vjeruješ u Isusa, ako zazoveš Isusa u svoj život, bit će spašen i nema veze što kaže pop, ili što kaže svećenik, ili što kaže ovaj ili onaj, važnije što kaže Bog. A Bog kaže, svatko tko zazove ime Gospodnje, spasit će se. Haleluja, vjeruj i spasit će se, kaže Božja riječ. Međutim, kažem, crkve propovijedaju nevjeru. Ne možeš biti siguran. Ja to mrzim. Zašto? Zato što krade vjeru iz srca ljudi. Donosi nesigurnost u srca ljudi. Jer ako Bog kaže da smo spašeni, onda smo spašeni. Ako Bog kaže da ćemo biti spašeni, onda ćemo biti spašeni. Ako neko propovijeda, ne znamo, nismo sigurni, hoćemo li biti spašeni, taj uči krivovjerje. Taj potiče sumnje, odnosno nevjeru. I čini Božje otkupljenje zapravo beskorisnim. Za onoga koji to vjeruje i prihvaća. Jer otkupljenje jeste bit spasenja. Haleluja. Otkupljenje nije zapravo izvršeno ni zbog čega drugog, nego da bi ti i ja imali spasenje. Da bi ti i ja bili istegnuti iz vlasti tame i premješteni u kraljevstvo ljubljenog sina. Da bi ti i ja bili otkupljeni iz ruke našega neprijatelja. Ako smo otkupljeni, onda smo spašeni. Isus umire u svrhu otkupljenja. Nije se njemu umiralo da bi umro. Haleluja. On gleda, on traži način kako da osigura otkupljenje. I on umire u svrhu plaćanja cijene otkupljenja. I da vam kažem, on je to učinio. On je umro za tvoje grijehe. On je uskrsnuo za tvoje opravdanje. On je umro za tvoje grijehe. On je uskrsnuo za tvoje opravdanje. Prošli put smo čitali psalam. Kaže, otkupljujete od svih, recite svih. Svih bezakonja tvojih. Svakog grijeha, svakog bezakonja. On je umro da bi te otkupio od svakoga grijeha. Međutim, kad si ti pod utjecajem propovjednika ili učitelja nesigurnosti, nevjere, u tebi zapravo živi nesigurnost i nevjera umjesto vjere. Haleluja. Jer vjera čini Božje stvari dostupnima. Vjera je ono što ugađa Bogu. Zbog vjere Bog donosi stvari zapravo u tvoj život. Jer Biblija kaže, a bez vjere nemoguće je ugoditi Bogu. Haleluja. Vjera čini da ti ugađaš Bogu. I zato pismo kaže, milošću ste spašeni po vjeri. Znate, milost je predivna. Ljudi pjevaju u crkvama beskrajna milost. Amazing grace. I u tradicionalnim crkvama čak pjevaju ljudi tu pjesmu. Da vam kažem, milost bez vjere je beskorisna. Što pismo kaže? Milošću ste spašeni po vjeri. Vjera je sredstvo kroz koje milost dolazi u tvoj život. I ako si ti učen, ne vjeri. Ako nemaš vjeru, onda milost ne može doći u tvoj život. Bog je dao svoju milost, Bog je pokazao svoju milost, Bog ima svoju milost za tebe, ali ti zapravo nemaš vjeru. Imaš nevjeru, imaš sumnje, imaš nesigurnost. I zbog toga zapravo jednostavno milost nije u tvome životu. Jer da bi došla mora biti vjera. Njima riječ koju su čuli nije koristila ništa, ili poruka koju su čuli nije koristila ništa, jer se nisu pridružili onima koji su je s vjerom pomiješali. Haleluja. Riječ je zapravo ona koja donosi iscjeljenje. Riječ je ona koja donosi oslobođenje. Međutim, što je problem? Ljudi ne miješaju vjeru sa riječju. Haleluja.
Ljudi ne miješaju vjeru sa riječju, a vjera je aktivator. Vjera je prenosnik prave pobožnosti. I đavo ne želi da ti vjeruješ ono što piše u Bibliji. Bilo da je u pitanju otkupljenje ili zapravo nešto drugo. On ne želi, đavo ne želi, molim vas poslušajte me dobro, đavo ne želi da ti meni vjeruješ. Đavo želi posijati u tvoje srce sumnju u ono što ja govorim i ono što govori Božja riječ. Ako ti ne vjeruješ meni, ti nećeš vjerovati ono što ja govorim. Ja se ne čudim kad ljudi meni kažu, a ja imam sumnje glede tebe. Ja znam da je to đavo. Đavo ne želi da ti vjeruješ sluzi Božjem. Đavo želi da ti sumnjaš u slugu Božjeg. On potiče zapravo sumnje, jer sumnje ruše mostove. Sumnje prave razdor, rasjep. Haleluja. Sumnje uzrokuju nepoštivanje, a nepoštivanje zapravo sprečava primanje. Onoga koga ne poštuješ, ti od njega ne primaš. I to đavo zapravo kontinuirano propagira, bilo mislima, bilo na koji drugi način. On ne želi da ti vjeruješ, ali ja ti želim reći, vjeruj Bogu. Vjeruj Božjoj riječi, vjeruj Isusu, vjeruj apostolima. Ono što govori Božja riječ jeste istina i to će zauvijek stojati. Neće stojati što kaže predsjednik ili predsjednica, neće stojati što kaže on ili ona, ali ono što je Bog rekao to stoji. Haleluja. Nebo i zemlja će proći, Isus kaže, ali moja riječ ostaje zauvijek. Haleluja. Vjeruj onomu što kaže Božja riječ. U Hebrejima 9, 11 i 12 Biblija kaže, ali Krist je došao kao veliki svećenik budućih dobara, po većem i savršenijem šatoru koji nije načinjen rukama, odnosno nije od ovoga stvorenja. I onda 12. stih kaže ovo, on nije došao s krvlju jaraca i junaca, nego s vlastitom krvi. I ušavši jednom zauvijek u svetinju nad svetinju, pribavio nam je vječno otkupljenje. Haleluja. Stoji pisano. Riječ je Gospodnja. Božja neprolazna riječ. Istinita riječ. Biblija kaže, Isus nam je što? Pribavio. Pribavio. Drugi prijevod kaže, osigurao. Što? Vječno spasenje. I onda kaže, jednom zauvijek. Recite jednom zauvijek. Haleluja. Isus nije morao doći jedan put i dva put i tri put i žrtvovati se jedan put i dva put i tri put i 5 put i 50 put i 100 put. Ne. Nego jedan put je prinio prinos. Ne 2 put, ne 3 put, ne 5 puta. Znate zašto? Zato što je jedan put bilo dovoljno. Haleluja. Sin Božji. Riječ Božja. U početku bijaše riječ i riječ bijaše sa Bogom i riječ bijaše Bog. I riječ je tijelom postala i nastanila se među nama i mi vidjeli smo slavu njegovu, slavu jedinorođenog Sina Božje. Sam Bog. Sam Bog. Haleluja. Svojim životom Sin Božji plaća tvoje i moje otkupljenje. Haleluja. Onaj koji u stvaranju stoji i govori i reče Bog neka bude i bi. On zapravo jeste umro za tebe i za mene, za tvoje i moje otkupljenje. Zato je bilo dovoljno jedan put. Jedan put zauvijek. Ne ponovo. Kao svećenici u Starom Zavjetu ili svećenici u današnjim nominalnim crkvama koje su izgubile razumijevanje Božjeg otkupljenja. Svaki dan ponovo prinose onu istu žrtvu. Da vam kažem, Isus je prinio jedan put zauvijek i nema više prinosa koji je potreban prinijeti. Žrtva je prinesena 2000 godina. Sve što je potrebno jeste zapravo vjera. Isus plati sve.
Haleluja. Jedan prijevod kaže da nam je pribavio potpuno otkupljenje. Potpuno otkupljenje. Molim vas, ako možete čuti me što vam govorim. Isus je platio cijenu da nas izbavi iz ruke našeg neprijatelja. Haleluja, to je jedna važna stvar. I od svih stvari koje je neprijatelj donio na zemlju. U ljudsku rasu, čovječanstvo na zemlju. Sve što je đavo donio. Isus je platio cijenu da nas izbavi zapravo od svega toga. Sjetite se što smo rekli. Otkupljenje jeste plaćanje cijene za oslobođenje. Da budeš potpuno slobodan, da budeš potpuno slobodna osoba. Otkupljen si za slobodu. Za tu slobodu Kriste je oslobodio. Haleluja. Psalam 137:8 kaže: uzdaj se Izraelu u Gospodina, jer je u Gospodina milosrđe i obilno je u njega otkupljenje. I on daje zapravo obećanje na budućnost, govoreći zapravo o Isusu. On će otkupiti Izraela ili narod Božji, kaže ovo, od svih bezakonja njegovih. Recite svih. Koliko je svih? Svih je svih. Haleluja. Znate, kad kažu da nas je Isus otkupio od, 50% bezakonja ili 80% bezakonja, ali oni 20% ili oni 50%, mi moramo otkupiti sebe u vatri čistilišta. To je takva glupost. Haleluja. On me otkupio od svih bezakonja mojih. Haleluja. Od svih bezakonja. Haleluja. Isus nije bez veze umro. Jer ako je platio cijenu samo za 70%, a ja zapravo moram platiti 30%, onda je to bez veze. Haleluja. Ako Bog nije mogao me otkupiti, kako ja mogu sebe otkupiti? Jesam ja moćniji od Boga da ja otkupim sebe? Haleluja. Ne, on me je mogao otkupiti, on me je otkupio. On je platio cijenu i otkupio me od svih. Od svih bezakonja mojih. Haleluja. Zato kažem, mrzim tu lažnu doktrinu i učenje koje kaže Bog te otkupljuje samo od jednog dijela, a ti sam sebe moraš otkupiti u ostalom. Haleluja. I ovo je stvar, mi nećemo biti otkupljeni. Mi smo već otkupljeni. Haleluja. Mi nećemo biti otkupljeni. Haleluja. Mi smo već otkupljeni. I Izrael zapravo gleda u budućnost, gleda u dolazak Mesije, gleda u dolazak otkupitelja. Međutim, mi gledamo natrag. Oni su gledali naprijed, mi gledamo natrag. On je došao, on nas je otkupio i mi smo otkupljeni. Haleluja. Haleluja. On nas je otkupio. Da bili smo u vlasti grijeha, da grijeh je vlada u našem životu, da đavo je donio u naš život toliko groznih stvari, ali da vam kažem, mi smo otkupljeni. Haleluja. Cijena je plaćena od svih naših bezakonja. Kaže Kološanima 1:12-14, radosno zahvaljujte Otcu koji nas je učinio dostojnima da budemo sudionici u baštini sveti u svjetlosti. On nas je izbavio iz vlasti tame i prenio u kraljevstvo ljubljenog Sina, u kome je kroz njegovu krv. Haleluja. Sa svakom kapi krvi što pala je taj dan. Haleluja. Milioni duša su bili spašeni. Sa svakom kapi krvi. U kome kroz njegovu krv imamo, haleluja, imamo, ne imat ćemo, nego imamo otkupljenje i oproštenje grijeha. Ovo je toliko zapravo bogato i toliko stvari ovdje ima. Prva osnovna stvar jeste da nas je Bog učinio dostojnima. Haleluja. Da budemo sudionici u baštini sveti u svjetlost. Znate, onaj demonski, đavolski zapravo šapat u uši ljudi i u srca ljudi. Ti nisi dostojan.
ti nisi dostojna. Znaš, možda netko drugi i đavo šapuće, ali ti nisi dostojan. Sjeti se što si uradila jučer. Sjeti se što si uradio prekjučer. Sjeti se što si rekao. Pa ti si nevrijedan, ti nisi dostojan. Znate, čak imate svećenike koji će reći, ti nisi dostojan. Ti nisi dostojna. Međutim, Bog kaže ovdje, Bog nas je učinio dostojnima. Haleluja. Što nas je učinio dostojnima? Da budemo, kaže, sudionici ili oni koji zajedno sa drugima, kaže, u baštini sveti, znači nasljeđuju baštinu sveti. Ono što sveti imaju, oni su sudionici u tome. Nasljeđuju to zapravo. To njima pripada, kaže, u svjetlosti. Ne samo ovdje, nego čak u nebu, u svjetlosti Božjoj. U slavi zapravo Božjoj. Haleluja. Bog te je učinio dostojnom. Bog te je učinio dostojnim. Znate, taj šapat đavla koji govori ti nisi dostojan. Naš, pomoli se. Pomoli se svetom Leopoldu, pa će se sveti Leopold pomoliti Anti, pa će se Ante pomoliti Mariji, pa će se Marija pomoliti Isusu, pa će se Isus pomoliti Ocu. Da vam kažem, hej, baci to smeće. On te je učinio dostojnom. Zato Biblija kaže i zato pristupajmo svetom Anti. Ne. Kaže, pristupajmo k prijestolju milosti. Haleluja. Ravno pred Boga. Haleluja. Zato kaže u Hebrejima 10. poglavlje, 17., 18., 19., 20. stih, kaže, zbog krvi u svetinju na svetinja. I snagom, kaže, te krvi imamo pravo na pristup u svetinju nad svetinjama. Haleluja. Što je svetinja na svetinja? Najsvetije mjesto, mjesto gdje Bog prebija, ravno pred Božje lice. Haleluja. Ti i ja možemo doći zbog krvi Isusa Krista. Isus je platio cijenu da ti imaš otvoren put. On je razderao zastor da ti možeš ući zapravo ravno pred Božje prijestolje. I ne moraš se skrivati. Znate, ja kad sam bio mali, nije se imalo para, dijete, 8, 10, 12 godina, koliko god sam bio, ne sjećam se točno, ali tak nešto. Jel netko od vas voli ići u kino? Haleluja. Ja sam volio ići u kino i dođe neki film, haleluja, dođe Bruce Lee. Ili što god dođe, nije važno, znate. I dijete hoće ići u kino, a nema para. I ima jedan rođak moj, zove se, zaboravio sam ime. Nije važno. Haleluja. On uzme zapravo dugi mantil ili kaput. I ja stanem iza, znate, zavučem se iza. I on kupi kartu, znate, i on ulazi, a ja iza njega. I zna ovaj koji zapravo ulaznice prima, reže, on vidi to, znate, a me pusti unutra. Neki ljudi se tako nađe, znaš, ja ću ući u skute Marijine i ući ću zapravo kod Boga. Zato ja Mariji idem svaki dan. Ja kažem Mariji, zdravo Marija, svaki dan. Haleluja. Ljudi misle, sakriću se u skute Marijine. Ljudi misle, sakriću se u skute svetoga Ante ili svetoga ovoga. Da vam kažem, ne trebaju ti skuti, osim Isusovih skuta. Haleluja. Ne treba ti ništa osim krvi Kristove. Isus je platio punu cijenu. On je razderao zastor da ti možeš pristupiti ravno u svetinju na svetinjama. Ovdje kaže, Bog te je učinio dostojnom dostojnim. Haleluja. Druga stvar kaže, oprostio nam sve grijehe. Haleluja. A đavo želi da ti ne znaš mnoge stvari, ali jedna od stvari koju sigurno želi jeste da ti ne znaš da ti je Bog već oprostio tvoje grijehe. Znaš, dok god ti imaš tu svjesnost o grijehu, osjećaj da još uvijek zapravo postoji neoprošteni grijesi u tvome životu, đavo te tako može manipulirati.
Tako može lako ukrasti tvoju vjeru. Tako može zapravo baciti te lako u prašinu. Međutim, Biblija kaže, oprostio nam je grijehe. Haleluja. Kroz njegovu krv oprostio nam je naše grijehe. Nema veze gdje si bio, nema veze što si govorio, nema veze što si radio. Kada si došla zapravo pred Boga i zavapila, zazvala Isusa, zazvao Isusa u svoj život, Bog ti oprašta sve tvoje grijehe. Sve što trebaš uraditi jeste reći, stoji pisano. On me istrgnuo iz vlasti tame i premjestio u kraljevstvo ljubljenog sina, u kome imam, recite imam, ne imat ću, nego imam otkupljenje i oproštenje grijeha. Tvoji grijesi su oprošteni. Ti si otkupljen ili otkupljena. I rekli smo da kad je netko otkupljen, taj je promijenio vlasnika, odnosno vlast u njegovom životu se promijenila. Prešla si iz jednog kraljevstva u drugo kraljevstvo i đavo više nema vlast u tvome životu. Haleluja. Ovo je toliko važno. Ja bih volio da mnogi kršćani to stvarno prime onako kao što trebaju primiti. Ovo je legalno. Ovo je legalno zapravo pravo. Tvoje pravo koje ti pripada. Ovo se tiče tebe. I znaš što? Ponekad legalno za nas kao crkvu, to mogu reći ne jedan put nego x puta. Imamo mi na papiru zakone koji nam kažu možete. Ali znate što? Svaki put kad nešto hoćemo, ono što možemo i što nam po pravu i zakonu pripada, moraš se boriti rukama i nogama. Haleluja. Ali je važno da imamo to pravo. Da nemamo to pravo, onda džaba bi se borili. Razumijete? I legalno zapravo otkupljenje tebi daje pravo da kažeš đavlu dosta je bilo. Da kažeš bolesti dosta je bilo. Da kažeš đavlu uzmi svoje kufere, uzmi svoju ovisnost, uzmi svoju tugu, uzmi svoje siromaštvo, uzmi svoju bolest, uzmi svoje prokletstvo, haleluja. Napuni svoje kofere i gubi se iz mog života. Imaš legalno pravo. Haleluja. On te je otkupio i osigurao ti legalno pravo. Haleluja. Otkupio te, kažemo, od grijeha, iz đavla i od svega što je kroz to došlo u ljudsku rasu, u čovječanstvu. Što nije bilo u Edenskom vrtu. Nije bilo bolesti. Nije bilo slabosti. Nije bilo smrti, nije bilo siromaštva, nije bilo prokletstva. Te sve stvari su došle onog momenta kad je čovjek zapravo prodan u vlast grijeha. Isus je došao otkupiti te, vratiti te natrag. Haleluja, vratiti te natrag u ono što Bog zapravo želi za tvoj život. I sada zapravo ti si slobodna glede zloga i svega što je došlo kroz njega. Haleluja. Kažem još jedan put, otkupljenje je legalni temelj tvoje slobode. Tvoje pobjede zapravo koja ti pripada u Kristu Isusu. Bog je to planirao i Bog je to odradio za tebe. To Isusu nije trebalo. On to nije uradio za sebe. On je to uradio za tebe i za mene. I zato Pavao zapravo i poteknuo Duhom Svetim kaže Efežanima 1:3-7 kaže blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našeg Isusa Krista. On koji nas blagoslovi. Ne koji će nas blagosloviti, nego koji nas je već blagoslovio. Svakim duhovnim blagoslovom u nebesima u Kristu Isusu. Svaki duhovni blagoslov Bog je pripravio za tebe. Kaže, kao što nas u njemu sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i bez mane pred njim, u ljubavi nas predodredi da postanemo njegova djeca po Isusu Kristu, u skladu s odlukom vlastite volje na hvalu slave svoje milosti. Kroz nju nas učini prihvaćenima. Prihvaćenima je druga riječ za dostojni. Drugačije malo smisao, ali zapravo govori isto. Bog te prihvaća. Tako kakav jesi. Znate kako kaže, pjesma kaže, just as I am. Haleluja. Takav kakav jesam, ja dolazim pred Boga. Zašto? Zato što te Bog prihvaća takvim kakav jesi.
Toliko ljudi đavo vara. I znate, oni kažu, i to zvuči jako duhovno i pobožno, oni kažu, znaš, kad malo sredim svoj život, kad se očistim od nekih stvari. Haleluja. Bog te prihvaća takvo kakav jesi. Prepusti njemu da te očisti. Prvo dođi, pa onda ćeš imati super pomoć. Haleluja. Ti si prihvaćen, prihvaćena. Haleluja. Prihvaćen, prihvaćena. Bog kaže dođi. Znate zašto nam Bog kaže da pristupimo k prijestolju milosti? Zato što neki od nas ne pristupaju. Zašto ne pristupaju? Zato što imaju osjećaj krivnje, osjećaj da nisu dostojni, osjećaj da neće biti prihvaćen. Međutim, Bog te učinio prihvaćenom u ljubljenome. Haleluja. Ti si već prihvaćen, ti si već prihvaćena. I onda kaže, u njemu, u Isusu imamo otkupljenje. Ne imat ćemo, nego imamo otkupljenje kroz njegovu krv, oproštenje grijeha, razmjerno bogatstvu njegove milosti. Haleluja. Koliko je bogata njegova milost. Kaže da u vjekovima koji dolaze pokaže izvanredno bogatstvo dobrotom svoje milosti prema nama. Haleluja. Ogromna, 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 ogromna milost. Haleluja. I on ti zapravo daje oproštenje kroz njegovu krv. On ti daje zapravo otkupljenje. Haleluja. Zato Pavao kaže, on koji nas blagoslove. Ili kaže na drugom mjestu, radosno zahvaljujte. Haleluja. Radosno zahvaljujte. Radosno zahvaljujte Otcu, jer nas je učinio dostojnima. Haleluja. Ako nemaš nešto za nasmiješiti se, to je razlog za nasmiješiti se. On te učinio dostojnim. On te učinio prihvaćenom, uljubljenome. Blagoslovio te svakim duhovnim blagoslovom. Pismo kaže, izabrao te je za sebe. Haleluja. He picked you up. Chosen you. Haleluja. On te je izabrao i rekao, ja želim nju, ja želim njega. Ja želim nju, ja želim njega. Haleluja. On te izabrao za sebe. I kaže, predodredio da budeš njegovo dijete. Haleluja. Da u tebe stavi svoga duha, da u tebe stavi zapravo svoju narav. Da primiš božansku narav u svoj život. Haleluja. Kaže, milošću nas je učinio prihvaćenima. I onda kaže tu riječ, kaže, u njemu imamo. Đavo kaže, ne znaš ti da ti to imaš. Đavo kaže, ne, možda ćeš jedno imati, ali sad sigurno nemaš. Đavo laže. Đavo je lažac. Đavo je lažac. U njemu ti imaš otkupljenje. U njemu ti imaš oproštenje grijeha. I đavo ne želi da ti to vjeruješ. Međutim, ti mu moraš reći, stoji pisano. Ja to vjerujem i to je tako. Aleluja. Ja sam otkupljen, ja sam otkupljena. Moji grijesi su oprošteni. Haleluja. Zato Rimljanima 3:23, 24 kaže, jer svi sagriješiše. Nema ga ko nije sagriješio. Ja, ti, on, ona. Svi, kaže, sagriješiše. I kaže, lišeni su slave Božje. I onda kaže ovo, no opravdani su besplatno njegovom milošću kroz otkupljenje što je u Kristu Isusu. Haleluja. Šta znači zapravo riječ opravdan? Znači proglašeni pravednima. Haleluja. On je rekao, ok, zaboravi, izbriši to, zatvori stranicu. Haleluja. Ideš ponovo, opravdan si, opravdana, nisi kriv, nemaš krivnje. Nema osude za tebe. Haleluja. Ideš naprijed. Opravdani, kaže, su besplatno. Koliko puta sam ja hodočastio. Koliko sam noge i koljena izderao. Koliko puta moji dlanovi i laktovi su bili izderani. Da vam kažem, on nas opravda, učini pravednima, jer riječ opravdati znači proglasiti pravednom, učiniti pravednim. Opravda nas, kaže, besplatno, haleluja, njegovom milošću, kroz otkupljenje što je u Kristu Isusu.
Haleluja. Bog kaže ti nisi kriv. Bog kaže zapravo na tebi nema krivnje. Zato pismo kaže sad dakle nema nikakve, recite nikakve. Haleluja. Nikakve osude za one koji su u Kristu Isusu. Jer zakon života u Kristu Isusu oslobodio me od zakona grijeha i smrti. Haleluja. Koja sloboda? I to ništa našom moći, ništa našom snagom. Ništa zbog toga što smo mi to smislili, ništa zbog toga što smo mi to ostvarili. Haleluja. Nego kao što smo pjevali, kaže, Isus plati sve. Tko o toj milosti da ne govori? Tko toliko ljubavi da šuti? Haleluja. On te je toliko ljubio da te je besplatno opravdao svojom krvi. On se zauzeo za tebe kad se nitko nije zauzeo za tebe. On je zakoračio u tvoj i moj život kad su svi okrenuli leđa od nas. Kad smo mi pokušavali neke stvari dovesti u red i pripraviti, a nismo mogli. On je došao zapravo i učinio to za nas. Ispunio je prazninu koja je stajala između nas i Boga. I putem svoga križa osigurao zapravo slobodu za tebe i za mene. Da uđemo zapravo pred prijestoljem milosti. Da dođemo u Božju blizinu njegovom krvi. Haleluja. On te očistio. Njegovom krvlju on te otkupio i sada ti si slobodan, slobodna. Izbavljen iz vlasti grijeha. Izbavljen iz vlasti tame. Haleluja. Jer Biblija kaže da nas je Krist otkupio od prokletstva zakona, postavši umjesto nas proklet. Ali ne samo da nas je otkupio. Znate, i okej, ostavio nas tamo gdje smo, nego kaže da bi na nas u Kristu Isusu što? Došao Abrahamov blagoslov. Ne da riješimo dugove, haleluja, nego da zapravo dobijemo jednu potpuno novu poziciju. Jer biti blagoslovljen zapravo znači biti osposobljen onim što je potrebno za uspjeh. Haleluja. Bog želi da ti uspješno živiš svoj kršćanski život i da živiš uspješno ovaj ostatak života koji imaš ovdje. I sve to zajedno zapravo jeste već pokriveno kroz krv otkupljenja. U otkupljenju legalno to tebi pripada. I kad neprijatelj dođe na tvoja vrata i pokuca, samo mu reci, haleluja, uzmi svoje smeće zajedno sa sobom. Ovdje nemaš mjesta. Jer sam ja otkupljena. Haleluja. Otkupljena sam iz vlasti zloga. Otkupljena sam zapravo od svega što đavo donosi. Je li to bolest, je li to slabost, jesu li to strahovi, jesu li to depresije, je li to siromaštvo, je li to ne znam nija što. Bog se nije zauzeo za jednu stvar, Bog se zauzeo za cjelokupno otkupljenje. I to je tvoje. Haleluja. To tebi pripada. To je tvoje. Haleluja. Međutim, što je situacija? Kao što smo rekli, milost je predivna. Ali ako nemaš vjeru. Otkupljenje je gotova stvar. Ali ako vjerom ne pristupiš. Zato kaže u Hebrejima 4, 1 i 2 kaže. Njima poruka koju su čuli nije koristila ništa. Jer se nisu pridružili onima koji su je s vjerom pomiješali. Haleluja. Vjerom primi riječ. Vjerom primi riječ. I riječ će raditi u tebi. Kao što daždi i kiši s neba dok se zemlja ne natopi, oplodi i ozeleni, tako riječ koja izlazi iz usta Božji ne vraća se k njemu prazna, nego obistinjuje onog zbog čega je poslao. A poslao je zapravo da donese slobodu u tvoj život. Da donese blagoslov u tvoj život. Haleluja. Otkupljenje je tvoje. Možemo svi zajedno ustati. Haleluja. Haleluja. Slavimo te, Gospodine. Slavimo te, kralju kralja. Haleluja. Ne našom snagom, ne našom moći, nego tvojom ljubavlju i milošću, Gospod. Haleluja. Idemo svi zajedno objaviti nad našim životom. Nebeski Oče,
Hvala ti za otkupljenje koje imam u Kristu Isusu. Ja sam otkupljen, otkupljena iz vlasti zloga, iz vlasti grijeha. Ja sam otkupljen, otkupljena od svega što je neprijatelj donio u ovaj svijet kroz grijeh koji je Adam učinio. U Isusovo ime ja lomim svako prokletstvo i svaki utjecaj zloga nad mojim životom. Za slobodu Krist me je oslobodio. I vjerom ja dozivam u moj život one stvari koje mi po otkupljenju pripadaju. Hvala ti, Oče. Ja zovem spasenje. Ja zovem život. Ja zovem milost. Ja zovem snagu. Ja zovem to što sam više nego pobjednik da se očituje u mome životu. Oče, hvala ti. Hvala ti na oslobođenju od prokletstva. Hvala ti na iscjeljenju Isusovim ranama. Hvala ti na miru Kristovom koji vlada u mome srcu. Oče, hvala ti na otkrivenju koje dolazi od tebe kroz tvoju riječ, kroz duha mudrosti i otkrivenja u moj život. Hvala ti, Oče, što si uvijek sa mnom i što si rekao nikad te neću ostaviti, nikad te neću zapustiti. Oče, zato mi s pouzdanjem kažemo ti nas nećeš ostaviti, ti nas nećeš zapustiti i mi koračamo u tvojoj svjetlosti i snazi koju nam daje Duh Sveti. Hvala ti, Oče, u Isusovo ime. I svi vjerni kažu haleluja, slavimo te, Oče, slavimo te, Oče, blagosiljamo te, Gospodine. Haleluja, blagosiljamo te, Gospodine, za tvoju milost koja je izlivena u naše živote, za tvoju ljubav, za tvoju dobrotu, Gospodine, haleluja. Isuse, hvala ti da si ti platio punu cijenu. Haleluja, haleluja, amen. Budite blagoslovljeni, haleluja, vidimo se danas popodne s nekima. Amen.